Godina Đurkovići su na najrazličitijim natjecanjima za kvalitetu kozjeg sira osvojili 50 različitih priznanja i plaketa, zbog čega ih je Hrvatska poljoprivredna agencija proglasila najtrofejnijim hrvatskim OPG-om. To i ne čudi jer Đurkovići su se, kaže, u kozarstvo zaljubili od samog početka. Imamo 50 koza u matičnom stadu Francuske Alpine i evo, hvala Bogu, kako vidite, one su zdrave i dobro se podnijele i niske i visoke temperature. Znači, prilagodile su se našim uvjetima. Od svojih smeđi koza francuskih alpina Đurkovići dobiju kvalitetno mlijeko, od kojeg prave još kvalitetniji i ukusniji sir. Pa neki 100 litara dnevno imamo mlijeka u laktaciji, kad je puna laktacija. Sad je kraj sezone, evo gotovo jesen, sad su one sjarne, bit će majke za koji mjesec. I ovaj, od tih 100 litara, 10 kila sira pravimo. Znači, da, uspijemo sve prodati. Ali kažem, cijena je, prodamo pošto možemo, tako je kako je, nažalost. Da. Ali za nas troje članova, sin, supruga i ja, ne možemo živjeti od toga, nažalost. Iako nemaju problema s prodajem svojih proizvoda, mnogi ističu još uvijek ne znaju prepoznati dobar domaći proizvod, pa biraju strane uvozne. Da ljudi kupuju radije u trgovačkim lancima nego naše, koje je domaće, koje je od neobranog mlijeka pomuženo. Drugačije je to, drugačije. Nek ljudi samo vide deklaraciju na siru. Deklaracija onoga u trgovačkim lancima i našu deklaraciju neko sporede i bit će im jasno. Osječko-baranjska županija sufinancira brojne projekte u poljoprivredi, pa tako i proizvodnju mlijeka i mliječnih proizvoda, a proizvođačima pomaže i u predstavljanju na raznim sajmskim manifestacijama. Ulože se također i u edukaciju sirara koju je prošla Josipova supruga Biserka. Ovo gospodarstvo ima svoje stalne kupce koji navrate čak i iz Francuske da bi kupili ovaj proizvod. Inače, kvalitetu proizvodnje sira na ovom obiteljskom gospodarstvu dovoljno govori podatak o brojnim priznanjima i nagradama. Oni surađuju jasno sa Osječko-baranjskom županijom koja daje potporu ovakvoj proizvodnji, ali isto tako i sa Hrvatskom poljoprivrednom komorom, Hrvatskom poljoprivrednom agencijom. Sudjeluju praktično na svim sajmovima i manifestacijama gdje promoviraju svoj proizvod. Pred ovim, ali i ostalim poljoprivrednim gospodarstvima je ulazak na još veće europsko tržište, koje traži poštivanje određenih pravila te veću proizvodnju. Za kvalitetu svog proizvoda Đurkovići ne trebaju brinuti, već im je plan dodatno osnažiti svoje gospodarstvo.